Trenutno u svijetu imamo skoro 1 milijun oboljelih od koronavirusa. Imamo i oko 50.000 ljudi koji su umrli, nažalost, zbog zaraženosti infekcije koronavirusom. U Sjedinjenim Američkim Državama danas ima oko 200.000 ljudi koji su oboljeli od koronavirusa, a broj umrlih strahovito raste. Ne želim širiti paniku, međutim, upitat ću s ovog mjesta predsjednika Vlade, ministra zdravstva, jesmo li spremni? Jesmo li spremni za moguću epidemiju koronavirusom? Dakle, svi vjerujem pratite što se događa, međutim neke stvari jednostavno se krivo interpretiraju. Dakle, danas, na današnji dan je zaraženo 24.562 čovjeka koronavirusom. Umrlo je 493 čovjeka, a trajno se izliječilo tek 910. Dakle, ponovit ću, 25.000 skoro. Ova brojka ništa ne znači, ali prije samo 7 dana broj oboljelih je bio 6.000. Dakle, 4 puta manji. Danas je 25.000, prije 7 dana bio je 4 puta manji. Trend porasta je 15% dnevno. Ponovit ću, 15% dnevno. Ako napravite dijagram rasta oboljelih, a napravili su ga epidemiolozi, dakle, onda ćete vidjeti da jednostavno matematikom dolazite da će se brojka svakih 20 dana udeseterostručiti. Dakle, svakih 20 dana imat ćemo 10 puta više oboljelih. Hoće li se upravo na takav način nastaviti tijek ove bolesti u svijetu, nije sigurno, međutim, očekuje se, dakle, to možete pročitati na mnogo medicinskih portala, da će se onaj vrh ove bolesti tek dogoditi negdje u svibnju ili u travnju. Dakle, postoje znači opravdana opasnost da se ovaj opaka bolest koja ima jako veliku smrtnost od gotovo 3%, da se ona dogodi sutra i u Hrvatskoj, odnosno da se i u Hrvatskoj dogodi epidemija koronavirusom. I sad postavljam pitanje, jesmo li spremni iz jednostavnog razloga. Evo jutros kad sam dolazio ovdje, htio sam prezentirati jednu onu maskicu kojih bi trebalo biti u apoteci, pa je nisam našao. Jedino što sam našao, našao sam ove rukavice od te osnovne medicinske opreme. Dakle, trenutno u hrvatskim apotekama nema maskica. Ponovit ću, nema maskica. Ne želim širiti paniku, ali postavljam pitanje ministru zdravstva, postavljam pitanje premijeru, odnosno predsjedniku Vlade Andreju Plenkoviću, zašto nema? Je li moguće da smo već u ovoj ranoj fazi, kada ta bolest nije došla u Hrvatsku, nestali bez osnovnih medicinskih pomagala da bi se ova bolest stala pod kontrolu? Je li to moguće? Nadalje, jako bitan podatak da 25 do 30% bolesnika završi na respiratoru. Trenutno je 7.000 ljudi na respiratorima u Kini. Koliko Hrvatska ima respiratora? Ova bolest nije toliko daleko. Ona je danas već u 28 zemalja. A, znači, osim Kine, Tajland, Singapur, Japan, Južna Koreja, Sjedinjene Američke Države, ali je u mnogim europskim zemljama. Njemačka, Francuska, Italija, Rusija, Belgija, Španjolska, Finska, Švedska. Nama u susjedstvu. Dakle, ta bolest se polako širi. Polako, ali sigurno. Trend je jasan. Od nove godine do danas, na dnevnoj bazi, 15% rast oboljelih. Gdje je kraj, ja ne znam. Ali samo postavljam pitanje, jesmo li spremni. Jedna Indija, u kojoj nema toliko oboljelih, a golema je zemlja, ona je zabranila izvoz medicinske opreme. I rukavica, i zaštitni maski. I panično nabavlja tisuće respiratora, ako slučajno ta bolest dođe u tu veliku zemlju. Ponovit ću pitanje ponovno. Jesmo li spremni? Je li Hrvatska ima dovoljni broj respiratora? Ponovit ću, svaki četvrti ili skoro svaki treći pacijent završi na respiratoru. I imamo li, odnosno hoće li sutra biti, jer danas nema u hrvatskim ljekarnama maskica kao osnovno medicinsko pomagala za ovu bolest. Možda mogu zaključiti na način da ova bolest jedino što neće pogoditi vjerojatno Hrvatski sabor.
ali neće ga pogoditi jer jednostavno ovdje se nema na kome širiti jer kolege rijetko dolaze na sjednicu, tako da ako dođe u Hrvatski sabor tu će i stati. Ali ipak ne bi širio paniku, ali s ovog mjesta postavljam pitanje Vladi RH, jesmo li spremni za moguću epidemiju koronavirusom?